Nas rade, ovo opet sakuplja, opet Željeza, opet druga epizoda, vjerujte mi. Ne stidim se, ne bojim se. Dani Stanović, kao režiser, mogu vam rijet, iskreno, otiću u Brisel, da ga tužim jednostavno za varanje moje epizode, moje izjavke što sam dao u Berlinu, Hrvatsku, Sloveniju. U Briselu ću otići da ga tužim jednostavno što mi izvaro mene, moju porodicu. Jedna stavka što govori, intervju u Bosni i Hercegovini date, kaže, imate intervju koju da, na primjer, bio koji režiseri, a ja kao glumac, glavni glumac, nemam nigde marke u životu, nisam dobio o njih. To je sram i sramota Bosne i Hercegovine. Ne stidim se govoreći. Moj film od 96 minuta koji je prikazan u cijeloj državi. Jučer dijete me zove i u cijeloj Europi, čak u Alžiru, u Kini prikazuju moj film. Gdje je naziv? Šta je naziv dobio za tim? Ko je dobio u Jugoslaviji, ko je dobio tu medalju? Nije niko dobio. Donio sam ovdje u Bosni i Hercegovini. Imam ponude da ga prodam. Medo je još kod mene. Nema ti para koji bi ga mogao kupiti. Jednostavno planiramo u Briselu da idemo, da vratim tam, dok je došao u Berlinu ćemo ga vratiti. Zato što nam je takva država, što su mi pomogli. Hvala im. Dani su pomoći Tanoviću, bit ćemo se samo u Briselu. Borac sam bio 4 godine, govorim ti iskreno. 4 godine sam se borio za ovu državu. Šta imamo od ove države? Ništa. Ništa nema. Prava nikakva. Preuzeće mi smo dali, Jasmin Imamović kao načelnik Tuzle, dao mi je, na Panonskom sam radio mjesec dana, radio sam kao što sam dobio srebrnog medu, dobio sam, vodio me kao srebrnu stašnu, kao Međeda me vodio tu, da glumi kao Međeda. A od toga ja sam išao samo radi socijalno, da imam dječje socijalno, da imam osiguranje, on je meni držao na crno. Radio komunalno, bacili su me odmah na smećaru, da radim kao na smećari. Jer to za mene je fair. Je fair od načelnika, Đelada Mujkića, direktora, što je u komunalnom, nije to fair. Svaki 10 minuta došao kući, po 100-150 komentara, znao sam, samo vi Brisa, nemam komentara, mislim, stvarno je to nemoguće. Šta sam preživio? Sad sam šećeraš, ne bojim se da govorim, šećeraš sam, dobio sam šećer, a od te ljudi, te z**ance, te provokacije. To je sjela za mene velika bila. Pa bili su prije mjesec dana da otkupe, donimo su 6.000 eura, mislim stvarno, to je za mene mizerno, ti 6.000 eura da otkupe tog medu. Planiram za mjesec dana, to govorim, iskreno govorim, a da ću otići ovdje iz ove države, jer planiram se više nikad ne vratiti ovdje. Radi svoje djece, radi budućnosti djece, radi ove države, što govori država, da će imat Mujić nas, da će imat se nada. Evo, dobio sam rješenje danas da nemamo nikakva prava na osiguranje za Milko. Bolje da sam došao da prosim ovdje, da sam prosio danas ovdje, zaradio bih 1000 maraka. A vjeruj mi, nikad nisam prosio, neću prosio, nego radit ću sa ovim Željezom, sa otpadom, govorim čisto po ženu. A ovaj mjesec ću izdržat na koljenima, puzet ću, radit ću, a svoju djecu ću obezbijediti i za hranu, i za Priboj, i za školovanje. Idu mi dvoje djeca u školu, a vjerujte mi ljudi, ovo stvarno išlo otišno u točku. Za poruku narodu bi govorio svima ovdje u Bosni i Hercegovini. Stiče Milorada Dodika, stiče predsjednika predsjedništva Bakira, govorim, ovdje neće biti rata nikad. Nikad u životu neće biti rata dok je ljudi, pametni ljudi, dok sve za klupama. Vjerujte mi ljudi, ovo je svojno provokacija radi izbora. Provokacija radi izbora stranke što rade, to ne mere niko. Ja bih samo volio mladima ljudima govoriti da mladi ljudi koji su završili srednju školu, fakulteti, medicinske sestara, medicinske osoblje, da ne ide iz ove zemlje. Da ne idu, pošto ja kako vidim ima ovdje dobrog života, a stići samo sebe koju ja nisam nikakve škole završio,
a imam nešto u životu, planiram sa svojom porodicom, ja moram kao sirotinja i bijeda bježati u svijet da bi hranio svoje djece. A koji su osnovno obrazovani, nemojte ići, ljubi vas, naziv. Ovdje ima života, ima hljeba.